Željeli smo upoznati ovo područje, vidjeti potrebe. Već neke stvari smo na neki način dogovorili. Ja zahvaljujem vladi Srednje Bosne ovdje što je već ovu zimu primila neku djecu iz područja naše Splitsko-dalmatinske županije. Uzvratit ćemo već ovog ljeta, s obzirom da na otoku Čiovu ili poluotoku Čiovu mi imamo kamp naš, primit ćemo u dvije grupe od po 50 djece po odluci vlade Srednje Bosne na ljetovanje dole kod nas u Splitsko-dalmatinskoj županiji. No, potrebno je i kroz projekte, međunarodne projekte europskih fondova naći zajedničku suradnju, prekogranične suradnje između županija na način da ono što je od interesa stanovništvu, a meni je primarno u mojoj županiji, vjerujem da i vladi u ovoj županiji je primarno da stanovništvo, poglavito hrvatsko stanovništvo, ostaje na svom ognjištu, da se ne iseljava, da mladi ljudi ostaju tu, jer ovo je uistinu Bogom dan i prekrasan prostor kojeg bi bilo, kad već kroz stoljeća Franjevci su znali sačuvati stanovništvo ovdje, da i mi danas zajedničkim snagama znamo sačuvati to mlado stanovništvo ovdje koje je iznimno bitno i za sutrašnju suradnju sa Hrvatskom, u ovom slučaju i sa Splitsko-dalmatinskom županijom. Ova je posjeta danas vrlo značajna. Bosni i Hercegovini prije svega treba iskustvo Republike Hrvatske koja je prošla veliko iskustvo u povlačenju sredstava iz Europske unije. Mi se nadamo da će uz pomoć Republike Hrvatske Bosna i Hercegovina dobiti početak otvaranja pregovora sa Europskom unijom i ta će nam se otvoriti niz fondova, niz mogućnosti za Bosnu i Hercegovinu. Stoga evo i vlada premijera Plenkovića, a i mi u Bosni i Hercegovini koristimo sve mogućnosti kako bi što bili pripremljeni tim događajima koji dolaze. Možemo razgovarati o dvije teme. Jedna tema je prekogranična suradnja gdje već imamo projekte koji su u tijeku. Nadamo se da ćemo ih dovesti do kraja. A druga tema je da su liječnici iz Splitsko-dalmatinske županije bili prvi koji su pokazali svoju humanost i prvi došli pružiti pomoć napaćenom narodu Srednje Bosne tijekom rata i u poraću.